I danas je odmah već rano ujutro gradonačelnik imao i sastanke na Jakuševcu i dogovorio određene mjere. Mislim da je izrazito važna mjera i to da se pored redovitih inspekcija i inspektorata koji su već tamo na terenu, jer je to protokol, da se angažira i neovisnog vještaka koji će utvrđivati kako je točno došlo do tog odrona. A drugo, ono što također smatram jako važnim, je da je sad već opetovano, moramo reći, to nije prvi puta, to je opetovano, gradonačelnik tražio sastanak sa vladom kako bi se dogovorio model oko gospodarenja otpadom u Zagrebu i novog centra za gospodarenje otpadom, jer znate da to opetovano traži, to se bez vlade ne može napraviti, to se ni nigdje drugdje nije napravilo. Ja sa aspekta predsjednice odbora za okoliš tražim također već jako dugo vremena i idem po Hrvatskoj da se na razini cijele Hrvatske dogovori model oko ostatnog otpada i kako će se on sanirati. Mi taj model još uvijek nemamo i situacija su krizne svako malo u različitim dijelovima zemlje. Tome ćemo stati na kraj samo ako dosljedno provedemo model razdvajanja otpada, a onda za ostatni otpad imamo univerzalni model koji se primjenjuje u svim regijama Hrvatske. Ja mislim da ova situacija generalno u cijeloj zemlji sa otpadom nije održiva. Vi znate da smo dobili sad ponovno i upozorenja od, i kazne od Europske komisije. To će se nastaviti dok god vlada zaista ne prereže na koji način će sa županijama i lokalnom samoupravom dogovoriti modele gospodarenja ostatnim otpadom. Vi znate da je nama apsolutni prioritet i to zaista jeste zatvaranje Jakuševca. To se može dogoditi samo u suradnji grada i vlade. Dakle, ta suradnja je nužna. Također, mislim da je važno da je gradonačelnik odmah naručio dodatna mjerenja kvalitete zraka sa mobilnom mjernom stanicom koju smo posudili u Osijeku kad je bila situacija sa Drava Internationalom, kako bismo redovito danas, tokom dana ili sve sljedeće dane informirali javnost o točnim vrijednostima pojedinih čestica, da javnost bude informirana na vrijeme, da imaju sve informacije. To je izuzetno važno u ovakvim situacijama, kao što je i važno, dakle, da se danas odmah održavaju svi sastanci sa tvrtkama koje tamo vrše nadzor, ali i tvrtkama koje vrše sanaciju, i to je ključno. Znači, to su nekoliko stvari koje je sada odmah poduzeto. Ja sam naravno u komunikaciji oko toga sa gradom i pratim situaciju, zato i jesmo ovdje. Ne vidite sam već da, gledajte, nešto što je 20 godina, nešto što se 20 godina radi, na način na koji se radi sa Jakuševcom, vjerujte mi, ne može se riješiti u 2 godine. Mi 2 godine izuzetno puno radimo na tom pitanju, na pripremi projekta, dokumentacije, razgovora sa vladom oko modela i tako dalje. Ali sve, i da je u trenutku preuzimanja vlasti sve bilo spremno, što naravno nije ništa bilo spremno, ni u tom slučaju se to ne bi moglo napraviti kroz 2 godine. Jer je jednostavno pitanje sanacije takvih velikih odlagališta i zamjene sa novom tehnologijom nešto što traži vrijeme. Nažalost, traži vrijeme. Ali nama jest prioritet i guramo vrlo ubrzano da se ta stvar desi. Ali ona se, ponavljam, neće dogoditi bez dogovora oko modela sa samom vladom. I to je izrazito važna točka koja se mora sada hitno riješiti. Dakle, ne, nije samo odgovorna ni vlada, niti lokalna samo. Dakle, gledajte, mi 20 godina imamo naslijeđen model gospodarenja otpadom koji nije dobar. On nije dobar i svi znaju u svim dijelovima Hrvatske da on nije dobar. Imamo 2 centra za gospodarenje otpadom koja su u funkciji već neki broj godina, koja također ne funkcioniraju i nisu dobra. Dakle, imamo problem s Marišćinom, imamo problem, dakle, svugdje gdje vi imate zapravo ne razdvajanje otpada, nije provedeno razdvajanje otpada i onda sav taj otpad ide u centre za gospodarenje otpadom i onda opet imate i štetne emisije i smrad i tako dalje, štetan po lokalnom zajednici. To jednostavno nije način. Ono što vidimo kao odgovornost jest da se model koji se dogovorio u ranim 2000-itima i dalje nastavlja, ja, umjesto da ga mijenjamo u skladu sa novim tehnologijama, da prerežemo i da napravimo sustav koji će funkcionirati za sve regije Hrvatske. Dakle, ja, to vrijedi i za Zagreb, ali to vrijedi i za Istru, to vrijedi za Dalmaciju, to vrijedi za Slavoniju. Tamo odlaže, a kažu gradska vlast tvrdi da se upravo ne odlaže, da je upravo to bio razlog odlaže.
11. studenog i danas? Ne, koliko, evo i prema mojim informacijama, to sam se posebno raspitala, ne, bio otpad se ne odlaže tamo i to nije situacija, ali gledajte. Ja osobno smatram da je to pitanje trebalo krenuti daleko, daleko ranije u godinama rješavati, još prije 10-15 godina se trebalo naći rješenje, projektna dokumentacija da se napravi centar za gospodarenje otpadom. To se godinama zanemarivalo. Vi sad imate ogromno odlagalište, jel? Koje zaista i prema procjenama dolazi svome kraju, do kraja ovog desetljeća i zaočekivati je, nažalost. Nažalost je zaočekivati da će se događati ovakve stvari. Jel? I zato je jako bitno da se sada točno utvrdi čija je odgovornost, da li je svako napravio svoj dio posla, kako je došlo do odrona, da li je zbog vanjskih utjecaja, da li je zbog bilo kakvog propusta u djelovanju, da svi oni, što je gradonačelnik jasno rekao i to je isto bitno, da svi oni koji su odgovorni u lancu, ako je došlo do propusta, da za to odgovaraju odmah, ja? I da postoje sankcije odmah. I to mislim da je bitno, jer je to način preuzimanja odgovornosti. Ja? I evo, mislim, svi smo danas apsolutno na tome da radimo, da poduzimamo mjere i da dogovaramo kako ćemo, koji će koraci biti u narednim danima, kako bi zapravo i redovito izvještavali javnost o tome što se događa, o tome kako je do odrona došlo i kako ćemo spriječiti, odnosno koje se mjere mogu poduzeti da se spriječe takve stvari u buduće. Međutim, ono što je krajnje rješenje, jedino rješenje, ja, jest zatvaranje Jakuševca. Samo kažem, ono nije moguće u kratkom periodu, to nije moguće nigdje na svijetu, to nije moguće. Ja.